Hrvatska novinska kritika i suvremena nacionalna kinematografija nova je knjiga Zlatka Vidaškovića u kojoj se bavi nedovoljno istraženom hrvatskom filmskom kritikom, suvremenim hrvatskim dugometražnim igranjem filmom te njegovom kritičkom recepcijom. Predstavljena u Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu, a riječ je o prvom sustavnom znanstvenom istraživanju koja se temelji na analizi 589 kritika i opsežnih intervjua s kritičarima. Dok nekako publika očekuje zabavu, država očekuje brendiranje nacije kroz neke važne teme povijesti, kulture. Kritika očekuje da film bude društveno kritičan prema Hrvatskoj danas. Ova knjiga donosi i jedan drugačiji kut gledišta koji je primarno sociološki, antropološki, informatološki i u biti novinarski. Tako da je prava svježina i pravi mamac, prava meka za one koji žele saznati nešto više o hrvatskom filmu